Smash burgeri su postali apsolutni hit u gradu i danas ću pokušati da napravim kućnu varijantu smash burgera. Počinjemo sa slaninom sa kojim ćemo prvo da natopimo tiganj, a zatim i grill. Naravno, zemljički upijaju to mas dok se grilluju, a mi su tako smešujemo naše pljeske i trudimo se da ih maksimalno podmažemo u toj svinskoj masti. Nakon toga ide dupli cheddar sir zato što želimo pravi cheeseburger. Dok se sir znoji, dodajemo ostale priloge na naše zemljičke, a posle toga polako pljeske stavljamo na sprat i divimo se zlatnom sjaju čedar sira. Ovo deluje božanstveno. Na kraju kao krunu ovog burgera stavljamo kisele krastavčiće i hrskavu slaninu koja je apsolutno savršena u ovom trenutku i dobijemo jedan zaista fantastičan burger i nemojte da vas bude strah obavezno ovo pokušajte da napravite kod kuće zato što vjerujte mi reći ukus ovog burgera je isti ako ne i bolji nego u restoranu